Tu je blizu. Čuje se mjehurići kako Gacka propada u svoje korita. Tako da je voda tu na nekoliko metara. Sada nije ovaj avion prošao. Čak se i čuju mjehurići kako. Evo je, vidim je. Vidim je kroz ovu travu. Tu je na... Evo je, tu je. Evo je. Nećete moći baš vidjeti, ali evo je. Malo da zoomiram. Evo vidite. To su prvi počeci dolaska. Baš je ovo lijep osjećaj, dragi gledatelji, kad čujete kako šumi. Dobro došla kući, rijeka Gacko.